Hrvatskog svijeta i da ovdje nahranjeni na ovoj svetoj Eukaristiji ostavljeni idemo naprijed u svoj život. Bože, ti si svetog Nikolu Tarevića proslavio vrednošću za širenje vjere i hvalnog učeništva. Daj nam po njegovom zagovoru nakladamo svetog ljubine života. Gdje mi se ostavio što stinemo tebi, jedino pravo životu. Tebi ugodnu i nama korisnu.
Христу Господину нашему. Živote pojedinih svetaca. Nije mali broj sami svetaca koji su se obratili ili krenuli putem svetosti nakon što su čuli život nekoga od svetaca. Što povezuje blaženu Ozanu Kotorsku, blaženog Graca iz Mula, osim što su evo baš iz ovih krajeva. Povezuje ih obraćenje na jednu propovijest. Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen.